Za ovogodišnji dan općine Pisarovine, blagdan Svetog Martina, biskupa i 25. obljetnicu njezina utemeljenja, ta je općina u svojoj poduzetničkoj zoni bogatija za dva nova proizvodna pogona, investicije hrvatskih poslovnih ljudi koji donose i nove inovativne proizvodnje i nova radna mjesta. Tvrtka Ekobiogas investira u izgradnju svojeg pogona u Pisarovini, čiji je kamen temeljac postavljen u povodu ovogodišnjeg općinskog blagdana, 5,5 milijuna eura. Bioplina, proces se zove anaerobna fermentacija, ali znači fermentacija bez prisustva zraka, vrši se na temperaturi od 38 do 40 stupnja Celzija i praktično kao sirovine se mogu koristiti sve ono što se oko nas nalazi, što može, narodski rečeno, što može fermentirati ili truliti, recimo, počevši od toga, recimo, svinjski gnoj, goveđi gnoj, ne znam, goveđe stajenjak, sirutka od proizvodnje sira, stari kruh iz povrata, iz trgovine, ne znam, neka neuvjetna roba, neuvjetno povrće koje nije uspjelo se klasificirati, krumpir, zatim razne vrste energetskih silaža, recimo tritikale, travnate silaže, šta bih još rekao, muljevi sa uređaja za obradu. Paulonija ovdje ne može. Paulonija je za nešto drugo. Ona je za kogeneraciju brzo rastuća biljka. Znači, u osnovi sve što u sebi sadrži organske materijale tipa ugljik, dušik, sumpor, kali, fosfor, sve što je organski svijet, sve to može fermentirati. Prilikom te reakcije nastaje, znači, bioplin, a da pojasnim što zapravo znači bioplin. Bioplin je, narodski rečeno, otprilike 50% energetski slabiji od prirodnog plina. I sad da to usporedim, prirodni plin koji se dobija iz nafte ili iz fosilnih goriva je, znači, prosječno je po hrvatskim standardima, mislim da ima otprilike oko 99% čistoće, toliko ima metana, a bioplin ima negdje otprilike 55-60%. Znači, ono otprilike u pola energetski slabiji negoli metan koji nastaje iz fosilnih goriva. I taj proizvedeni bioplin koji nastaje anaerobnom fermentacijom se nakon što mu se odvoje nepotrebni i štetni sastojci, to su prije svega vodena para, ne znam, sumporovodik, ugljični dioksid, ugljični monoksid, on se odvodi u plinski motor. To vam je najobičniji motor sa unutrašnjim sagorijevanjem otprilike kao što imate na auto, samo što umjesto goriva ne koristi benzin ili ne koristi dizel, nego koristi bioplin. I motor je spregnut sa generatorom i znači tu se kemijska energija goriva pretvara u mehanički rad, a mehanički rad uzrokuje opet kretanje generatora u magnetskom polju i inducira se električna energija. Ovaj pogon ovdje kojega ste izgradili... Dakle, ovaj pogon kojega planirate ovdje izgraditi, koji je njegov kapacitet, gdje će se koristiti njegov proizvod, znači bioplin, imate to razrađeno, pretpostavljam, i plasman i tako dalje. Apsolutno. Njegov kapacitet je u smislu količina sirovina koja će otprilike godišnje potrošiti, pa između 35 i 40 tisuća tona raznih sirovina, recimo otprilike 8 tisuća tona će biti svinjske gnojoke sa jedne nama bliske svinjogojske farme, recimo 10 tisuća, 15 tisuća tona će biti raznih vrsta energetskih silaža, ja ne znam, par tisuća tona će se potrošiti vlastitog nus proizvoda koji se zove digestat. Potrošit će se negdje otprilike 1000 tona raznih nus proizvoda iz drugih nekih prerađivačkih industrija, recimo glicerina. Mi možemo potrošiti isto i sakupljeno, već korišteno jestivo ulje koje je već bilo negdje iskorišteno, recimo u fritezama, u restoranima ili negdje u gastrolancu. Tako. Tropovi od vinograda. Da. Tropovi od vinograda isto će moći koristiti i samo je tu vrlo bitno reći da budući da oni u sebi još uvijek imaju sladora, oni se moraju u vrlo kratkom vremenu potrošiti, jer bi inače, budući da imaju dosta velik slador u sebi, na njima bi se mogli razviti kvasci. A kvasci su neprijatelji našim bakterijama koje stvaraju bioplin.
Znači, tropovi od vinograda, od toga, ne znam, pivski trop također iz proizvodnje piva, pivski kvasac, to je sve što zaostaje, znači, iz proizvodnje. Recite, investicija, ono je zanimljivo, kako je to investicija? Pa to vam je investicija, čisto komercijalna investicija. Znači, investitori su bili, kako bih rekao, osigurali su jedan dio potrebnog učešća i nakon toga se traže klasični komercijalni kredit. To nije ništa sufinancirano iz europskih fondova i ne može ni biti zbog toga što se električna energija prodaje po subvencioniranoj cijeni. Znači, to je način kako je zatvorena investicija. Kolika je vrijednost i što će zapravo taj definitivni proizvod energija, kako će se koristiti baš ovdje u Pisarovini? Ne, ona će se isporučivati preko, nakon što se proizvede na generatoru plinskog motora, ona će se u trafostanici transformirati na višu voltažu i isporučuje se u elektroenergetski sustav Republike Hrvatske. Znači, pojednostavit ćemo, na daleko ovdje će otići. A ovdje će se na... A gdje će se koristiti, ne znam, mislim, koristiti svakdje gdje postoji potrošnja. A ovdje u okolici mi planiramo da ćemo i prema našim susjedima u okolici, znači našeg postrojenja, da možemo isporučivati toplinsku energiju, to je u vidu tople vode koja nastaje hlađenjem ovoga plinskog motora za vrijeme sagorijevanja bioplina. I osim toga imat ćemo na raspolaganju i 20 ili 30 tisuća onoga preostatka koji zaostaje nakon fermentacije, to se zove digestat inače. I to vam je već svagdje u svijetu priznato kao kvalitetna zamjena za mineralno gnojivo. Moram odmah pojasniti, ne može zamijeniti mineralno gnojivo u omjeru 1:1, ali recimo od 25, 30, pa čak u nekim slučajima do 50% količine mineralnog gnoja može zamijeniti. I osim toga, digestat vam se koristi i kao poboljšivač tla, kvalitete tla, jer povećava rodnost ratarskih kultura, zbog toga što je digestat alkalne pH vrijednosti. Znači, pH vrijednost mu je negdje između 7,5 do 8. Naše zemlje su većinom kisele i imaju pH recimo od 4 do 4,5, 5, tako da kad imate digestat, onda ne morate vršiti kalcifikaciju zemljišta da biste povećali plodnost. Niste mi rekli točno brojku koja je investicija i dinamiku i kada zapravo planirate završiti investiciju? Pa, investicija je sama investicija u opremu, u čisto u opremu i građevinske radove, negdje otprilike oko 4,7-4,8 miliona eura. A planiramo završiti izgradnju, recimo ovako, tamo negdje sredinom ili krajem kolovoza 2019. godine. Nakon toga nam slijedi probni rad i očekujemo da ćemo tamo negdje od 10. mjeseca 2019. da ćemo biti u punom pogonu. Ima i nije to beznačajno, važno je zapošljavanje. Pa ovdje je planirano po našoj investicijskoj studiji da ćemo zaposliti između 4 i 6 ljudi. Samo to je onoliko ljudi koje ćemo zaposliti samo na postrojenju, što moraju biti normalno educirani ljudi, jer vidite, ovo je visoka kapitalna investicija i tu baš ne mogu raditi needucirani ljudi. Znači, to je na postrojenju što će raditi, na upravljanju i održavanju, ali ćemo mi indirektno zapošljavati zbog toga što ćemo organizirati kooperaciju sa lokalnim gospodarstvima koji bi, ako nađu interes i ako im to bude računica dobra, koji mogu za nas proizvoditi određene sirovine koje mi tražimo. Da li je to recimo tritikale, da li je kukuruz u vidu zelene silaže, da li će biti ravnate smjese ili kombinacije nešta. Eto, tako da mi onda i indirektno zapošljavamo i direktno i donosimo i benefite, jer onima koji koriste digestat, znači značajno se smanjuje trošak proizvodnje ratarske kultura. Tako da na zapadu vam je uobičajeno da recimo proizvođači koji proizvode energetske biljke za bioplinska postrojenja u kontra isporuci mogu dobiti digestat kojim automatski smanjuju svoj trošak proizvodnje energetske kultura. Sirovina za proizvodnju bioplina, odnosno električne struje, je među ostalim svinjski gnoj s obližnje farme, ali i svi drugi otpaci koji mogu fermentirati.
U Pisarovinsku poduzetničku zonu stiže i pivovara u koju dva mladića ulažu 12 milijuna kuna, od čega je 4,8 milijuna bespovratni novac iz EU fondova. Pa dobro, što smo mi iz fakulteta na posao išli odmah i radili paralelno na razvoju firme i zapravo svoje standardne poslove. Uglavnom, zaljubili smo se u hobi kuhanja piva. I tako je sve nekako krenulo malo po malo iz nekog hobija i početnog, ajmo reći, zabave. To pivo je postalo sve ozbiljnije, ozbiljnije, sve kvalitetnije i kvalitetnije i ljudi su ga sve više hvalili. Onda smo dobili par nagrada na natjecanjima za kućne pivare i onda uz malo sreće tako upoznali prave ljude koji su nas od samog početka poticali da otvorimo firmu, da počnemo kuhati, surađivati s njima i tako je nekako sve to krenulo i zahuktalo se. Gdje je to bilo najprije? U našim podrumima. U garažama? U garažama, da. Recite, kako je ta, evo da ja kažem, kompanija nastala? Vi i gospodin, zajedno ste studirali ili... Ne, to je nastalo tako da smo mi, kak je rekao kolega, znači iz nekog kućnog pivarstva, paralelno u svoje poslove, oboje smo radili u velikim korporacijama, zapravo nakon poslova se nalazili i kuhali pivo, radili malo po malo vlastitu neku minijaturnu opremu i onda se odlučili da pređemo na ozbiljnu proizvodnju, profesionalni pogon i krenuli raditi prvo u Donjem Vidovcu kod Preloga i sada evo danas smo zakopali kamen temeljac za vlastiti pogon u Pisarovini. Kakav je bio proces, kakva je procedura, to ćete mi oba dva vaše utiske reći, ono, prigovara se preveliko administriranje, previše tih stepenica da bi se došlo do kraja, do početka zapravo gradnje, odnosno investicije. Pa to je užasno mukotrpan i dugačak proces. Mi smo samo na odgovor Europske unije čekali godinu dana. Sad dok nismo dobili odgovor, dok smo riješili sve papire za gradnju, dobili odgovor od banke pozitivan za kreditiranje, je prošlo još skoro godinu dana, tako da i za prijavu projekta uopće na europske fondove isto nam trebalo godinu dana da pripremimo sve, tako da to jako, jako dugo sve traje, nažalost. Zapinje zapravo na hrvatskoj administraciji. A zapne di stigne. Znači, apsolutno gdje god je moglo nešto zapet u papirologiji, administraciji, to traje i traje beskonačno. Isto pitanje, znači, kako ste vi to doživjeli, odnosno kako je to sve skupa prošlo? Pa, mislim, jednako smo doživjeli, nisu događaje u mom slučaju bili ništa drugačiji. Mi smo znali šta nas čeka, bar smo u tom bili realni, tako da sva ta čekanja nisu nas iznenadila, nego smo bili spremni na to čekanje od 3 godine. Tako da nismo u nijednom trenutku mislili da će to biti za 3 mjeseca ili za pola godine, nego smo znali da će trajati duže nego što mi mislimo da će trajati. I sad mi recite, to možete oba dvojica isto, vrijednost investicije, količine, broj radnika i naravno sirovinsku bazu, odakle, kako je to? I malo da nam opišete što je to kraft pivo, to kod nas baš i nije nešto previše poznato u zadnje vrijeme. Vrijednost investicije je nekih 12 milijuna kuna, od čega iz europskih fondova je 4,8 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Trenutno imamo 5 zaposlenih i mislim 5 zaposlenih direktno u sektoru proizvodnje piva i barem ćemo još 5 zaposliti u 2019. godini, a tada ćemo vidjeti kako će se dalje pivovara razvijati. Što se tiče sirovina i svega toga, zapravo svu sirovinu, znači ječam i hmelj uvozimo, kvasce pa isto tako uvozimo. I jedino je zapravo voda hrvatske proizvodnje. Sve drugo moramo uvoziti, da. Zapravo nevjerojatno je da, dakle, i ječan i hmelj da se uvozi.
Pa nije nevjerovatno, zato što kod kraft proizvodnje mi jako, jako pazimo na kvalitetu sirovine. Kvaliteta hmelja u Americi ili kvaliteta ječma koja je u starim pivarskim zemljama, znači zemlje sa dugogodišnjom tradicijom proizvodnje piva, naravno da je sirovina kod njih puno kvalitetnija, postoje instituti, fakulteti, ono, jako uska suradnja između znanosti i poljoprivrede, gdje se razvijaju nove sorte, gdje se sade na novim područjima, gdje se analizira sastav zemlje. Dakle, bez neke sprege znanosti i poljoprivrede nema razvoja vrhunske sirovine. A mi koristimo, mi ne pitamo toliko za cijenu koliko pitamo za kvalitetu sirovine da bi proizveli vrhunsko pivo. Nema drugačijeg načina. Recite, koja je dinamika izgradnje ovog pogona u Pisarovini? Dakle, kada kanite početi ono sa strojevima, nešto se počelo sad, ali završetak. I vi mi onda objasnite malo što je to kraft pivo i zašto zovemo kraft pivo. Pa dinamika je takva da evo sad krećemo sa radom, znači građevinskih radova. To očekujemo da bi trebalo biti, ovisno o vremenskim uvjetima, naravno kako će zima biti, da bi trebalo sve biti spremno najkasnije do 4. mjeseca, kada će krenuti onda oprema. Znači oprema za proizvodnju piva i za punjenja. Za proizvodnju piva je hrvatski proizvođač, a za punjenje smo uzeli talijansku opremu. Da. Znači Leptina iz Čakovca nam je za proces kuhanja piva, za fermentaciju i to je ono već pouzdan dobar proizvođač opreme. A sad objasnite, evo, taj ono za puk, kraft pivo, što je to? To pivo koje vi proizvodite? To je, znači, kvalitetno pivo koje je stvarno naglasak na dobrim namirnicama, na proizvodnji koja nije industrijska, koja ne gleda samo da se maksimalno uštedi. To pivo nije pasterizirano, ako je filtrirano, jako je grubo filtrirano, samo da se one najveće čestice neke koje bi mogle fizički biti ono neugodne na oko u čaši, da se one uklone. Znači to je kvalitetno pivo koje mali ljudi proizvode, mali proizvođači kojima je stalo do kvalitete proizvoda. Znači da su mali neovisni proizvođači nevezani za neke velike korporacije, neke velike pivovare. Količina, evo može kolega. Količine koje će se proizvoditi, tako uglavnom. Pa dobro, mi smo trenutno proizvodimo 1200 hektolitara godišnje. U 2019. sigurno ćemo nešto povećati, ali opet zavisi od dinamike izgradnje pogona. Pogon će biti inicijalno napravljen za 4800 hektolitara godišnje, uz mogućnost prihvata novih tankova. Tako da mi praktički imamo dosta tu veliku fleksibilnost za proširenje proizvodnih kapaciteta u pogonu koji se radi. Tržište? Pa tržište je Evropska unija. Nama je tržište trenutno otvoreno prema svim zemljama Evropske unije i tržište je jako veliko zapravo. Malo još samo za završetak priča o tome, može li se ipak uspjeti u Hrvatskoj? Vi ste mladi ljudi i vidim da imate za mene sjajni početak, ja sam stariji čovjek. Pa ne znam odgovor na to pitanje. Mi smo zacrtali da ćemo imati svoju pivovaru, nismo imali praktički ništa osim dva inox lonca i počeli smo doma kuhati pivo. I evo danas smo zakopali kamen temeljac. Pa valjda se onda može uz neki zacrtani cilj ostvariti ga. A i uz nas tu, evo, znači mi smo krenuli prije 4 godine kad je počelo to kraft pivarstvo u Hrvatskoj. Znači prije 5 godina je bilo 0 kraft pivovara, danas ih ima više od 40. Znači to su sve mali ljudi koji zapošljavaju zapravo puno ljudi, po hektolitru proizvedenog piva naspram ono koliko se zapošljava u industriji i to je nešto što stvarno treba poticati. Zapravo bih želio istaći ono što je najbitnije u toj priči. Ja sam jako sretan i ponosan biti dio ovog početka jednog novog. Ovim simboličnim činom, polaganjem kamena temeljca, vjerujem da smo stvorili odličnu jednu
moralnu i etičku poruku ljudima koji se time bave, koji cijelog sebe ulažu u taj projekt, čiji je to život. To su poduzetnici, suvlasnici ove tvrtke. Ja mislim da su oni naši heroji i ispred Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta želim im iskazati svu potrebnu podršku u vidicima, dakle u okvirima u kojima mi to možemo. Da pače, jako bitna su financijska sredstva, jako bitna su zakoni koji im omogućavaju da kvalitetno i dobro rade, ali želim je također da, a vidim da je to ovdje prilika u Pisarovini, da se takvi ljudi koji kreću u takve poduhvate poduzetničke, koji razmišljaju o budućnosti, o izvozu, o doprinosu hrvatskoj ekonomiji, o boljem životu na ovim krajevima, to su naši heroji, njih treba slaviti i treba ih poticati na sve moguće načine. Ja im stvarno želim od srca puno uspjeha i vjerujem, siguran sam da će uspjeti jer imaju sve preduvjete da to tako i bude. U proteklih je 25 godina općina Pisarovina investirala u projekte koji su omogućili da postane mjestom ugodna življenja. Za 25 godina Pisarovina je izgrađena kompletna komunalna infrastruktura što se tiče vodovodne, cestovne infrastrukture, što se tiče uređenja društvenih domova, športske dvorane, dječjeg vrtića. Dakle, to su glavni infrastrukturni projekti koji su napravljeni, izgrađeni i koje možemo reći da su završeni. Ono što nedostaje, to je još poboljšanje kvalitete cestovnog prometa do općine Pisarovina, što je naravno ono što sam istaknuo i samoj sjednici, je u nadležnosti županijskih i državnih cesta, a naš je posao dalje da nastojimo zadržati mlade na našem području, da uz izgradnju naselja koje će dodatno povećati broj stanovnika i privući mlade sa ostalih područja, da bismo uspjeli dobiti što veći broj stanovnika na naše područje i naravno novih ljudi za otvorenje novih radnih mjesta. Glavna investicija s državne razine iz koje je znači priključak na čvorište. Tako je, glavna investicija je u svakom slučaju u narednih dvije godine. Iduće godine bi trebala krenuti prema projektima i planovima Ministarstva mora, prometa i infrastrukture. To je državna cesta čvor Zdenčina, Pisarovina, most na Kupi. Vrijednost te investicije je negdje oko 70 milijuna kuna i mislim da je realno da se ona u dvije godine i završi. Poduzetnička zona, ona je uglavnom rasprodana, koliko je do sada u njoj izgrađeno pogona, broj i otprilike koliko je do sada onda i investirano u zonu? Mi smo do sada, što se tiče infrastrukture, investirali negdje oko 35 milijuna kuna. Očekujemo još da bi završili kompletnu infrastrukturu, javnu rasvjetu, dio cesta, nogostupa i dio parkingnih mjesta za parkiranje kamiona i osobnih vozila, procjenjujemo da bi trebalo još oko 20 milijuna kuna. Što se tiče ostalih investicija, mislim da je, što se tiče projekata ostalih proizvodnih pogona, do sada je izgrađeno 11 proizvodnih pogona, znači 11. proizvodni pogon smo pustili prije nekog kratkog vremena. Danas smo položili kamen temeljac za još dva, znači 13 pogona, a na proljeće kreće izgradnja još najmanje 2 do 3 pogona koji su već najavljeni kao dogovorene investicije. Koja bi bila vrijednost tih svih investicija? Teško mi je govoriti o ukupnoj vrijednosti investicija, ali to svakako da ako još tu pribrojimo i proširenje KMC-a, znači tvornice Kenig metala, koji idu u četvrtu fazu izgradnje, njihove investicije su uvijek bile negdje oko 3 do 4 milijuna eura, plus MLC, to je tvornica za dizala koja ima izuzetno velike planove i veliki prostor koji će izgraditi hale za proizvodnju dizala i liftova. Ona je isto tako velika investicija, ja ne mogu govoriti, ali sigurno preko 5-6 milijuna eura. Isto tako imamo još i pogone koji će, drvne industrije, pilane, dakle teško je ovog časa reći ukupna investicija, ali sigurno preko 20-30 milijuna eura. I još
zaposleni, odnosno koliko imate zaposlenih i kako to izgleda? Što se zaposlenih tiče, u našoj gospodarskoj zoni je negde oko 430 do 440, to varira obzirom da stalno pristižu nove potrebe. A inače, što se tiče naše, cijele naše općine, ja sam to i u svom govoru rekao da je ukupno na području naše općine zaposleno oko 900 djelatnika, a naša općina, znači domicilno stanovništvo, je zaposleno, radno sposobnih ili zaposleno je 1100 ljudi, djelatnika, s time da zapravo nezaposlenih na Zavodu zapošljavanja gotovo da nema. Koliko ima općina ukupno stanovnika? A općina ukupno ima 3689 stanovnika. Svaki treći zaposlen? Pa evo, to bi se tako moglo zaključiti. Zagrebačka županija svih ovih godina u skladu sa svojim mogućnostima pomaže financijski razvoj jedinica lokalne samouprave. Da ova općina ima programe koji su prepoznati. Prepoznati su u Zagrebačkoj županiji, jer da nije tako i da bi ovaj prostor koji nosi jednu pastoralu u srcu i u osjećajima, da bi mogao biti oplemenjen, on je programima koje ste predložili Zagrebačke županije upravo tako i oplemenjen. I oplemenjen je kroz ovo proteklo vrijeme sa oko 20 milijuna kuna, koliko su ukupna ulaganja u sve vrste sadržaja na ovoj općini. Što se tiče, naravno, ceste koja je ovdje bila spomenuta, moramo se pohvaliti, dopustite takav jedan svečani, da je u 2017. i 2018. godini izvedeno 2,8 km ceste na dionici Pisarovina Klinča Sela u vrijednosti od gotovo 4 milijuna kuna, 3 milijuna 900, da je izvedeno 3 km na dionici Pisarovina Lučelnica, jel? Negdje preko milijun kuna, a naravno za sve vaše programe, projekte, ono što želite, Zagrebačka županija kao i svih ovih godina bit će vam dostojan partner, jer to i moramo. Dobro je rekao saborski zastupnik da je općina Pisarovina svjetla točka. Ja to zovem dobro ispričana priča. Kad govorim o tome, mislim na one rasprave o tome koje se zateknu i koje jesu u ovom javnom prostoru, o veličini općina, o onome što bi općine trebale biti, da li bi trebale biti, koliko stanovnika. Ova općina pokazuje što ste učinili od njezina osnivanja u jeku Domovinskog rata. Dakle, u jeku Domovinskog rata 1993. godine imali ste pogled u budućnost. Netko je ovdje krenuo i netko je zamislio da ovo bude općina, netko je ovdje imao ideju i ta ideja je danas oplemenjena. 25 godina iza toga imate upravo ono što ste i željeli. Imamo, na tragu smo onoga što su željeli i oni koji su pošli u rat. Ja na ovom mjestu pozdravljam sve pripadnike hrvatskih branitelja, braniteljskih udruga, sve obitelji nestalih, poginulih ili umrlih hrvatskih branitelja. Na svečanoj sjednici općinskog vijeća uručena su priznanje Zagrebačkoj županiji, obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima Varga i Vularić te PP Orahovica. Općinska turistička zajednica Pisarovine dodijelila je zeleni cvijet za najljepše uređene okućnice.